Prvo poglavlje. Kamo ide ovaj svijet? Brutalni teroristički napadi na zgrade Svjetskog trgovinskog centra i Pentagona u SAD-u bili su poput gromova koji najavljuju predstojeću oluju kakvu još nismo doživjeli. Što ovi i drugi zloslutni znakovi znače? Ima li nade za svijet s druge strane ovog problema koji će sigurno kulminirati žestokom olujom? Sjedinjene Američke Države ušle su u 21. stoljeće s rekordnim dugom od preko 5 trilijuna dolara, koji je do 2014. godine premašio 17 trilijuna dolara. Od 7 milijardi ljudi na svijetu, više od 3 milijarde živi u siromaštvu s 2,50 dolara dnevno ili manje. 33% svijeta gladuje. 1% populacije posjeduje gotovo polovicu svjetskog bogatstva. Njihovo bogatstvo iznosi 110 trilijuna dolara, što je 65 puta više od ukupnog bogatstva najsiromašnije polovice svjetske populacije. UNICEF procjenjuje da oko 100 milijuna djece širom svijeta živi na ulici. U Sjedinjenim Američkim Državama 5,5 milijuna djece živi u ekstremnom siromaštvu uz 1,6 milijuna djece beskućnika prema podacima iz 2010. 3 milijuna ljudi živi na ulicama Amerike, a na tisuće ljudi živi u tunelima ispod ulica, u šatorskim gradovima, deseci tisuća žive u svojim vozilima, a više od milijuna školske djece nema dom u koji bi se vratili noću. 1. 2. Kamo ide ovaj svijet? Većina povjesničara danas se slaže da se od Prvog svjetskog rata naš svijet bliži kraju. Pod tim se ne misli na uništenje planeta Zemlje, već kraj našeg društvenog poretka, naše civilizacije. Raus tvrdi, ako je ikada postojala godina koja je obilježila kraj jedne ere i početak druge, to je 1914. Ta je godina obilježila kraj starog svijeta i osjećaja sigurnosti i početak modernog doba čije je glavno obilježje svakodnevna nesigurnost. Raus, Oxford Historian and Biographer, 28. lipnja 1959. Od 1914. do 1918. godine, Prvi svjetski rat potresao je Europu do temelja. 1920. su svjedočile svrgavanju ili kraju vladavine stoljećima starih crkveno-državnih vladajućih kuća Europe, čiji su kraljevi tvrdili da vladaju po božanskom pravu. 30. godine obilježila je Velika depresija, 42. drugi svjetski rat. 50. su svjedočile komunističkom preuzimanju više od 1/3 svijeta, dok je 60. godina vladao teror rasnih nereda i pobuna mladih. 70. je korupcija u vladi dosegnula svoj vrhunac prisilnom ostavkom potpredsjednika Agnea, a potom i predsjednika Niona. Kriminal i nasilje nastavili su eskalirati. Seks revolucija počela je nagrizati davno prihvaćene moralne standarde našeg društva. 80. su postale desetljeće pohlepe. Manipulacija obveznicama s visokim bankrotnim rizikom, kriza štedionica i loše upravljanje bankama dovelo je gospodarstvo na rub propasti. To je u kombinaciji s tempiranom bombom zvanom AIDS i onečišćenjem zraka učinilo 90. godine desetljećem nesigurnosti. Godine 2008. Sjedinjene Američke Države dočekale su početak najgore američke gospodarske krize od 1930. U više od 19 mjeseci, velika recesija izbrisala je trilijune dolara bogatstva, uništila 8 milijuna radnih mjesta i opljačkala desetine tisuća njihovih domova. Više od polovice odraslih osoba izgubilo je posao ili su im smanjene plaće ili radno vrijeme i gotovo svi su imali velike financijske gubitke. Otkako je započeo oporavak, gospodarstvo je raslo polako i na mahove. Milijuni radnika bili su nezaposleni mjesecima, pa i godinama. Milijuni su se suočili s velikim padom vrijednosti. Kamo ide ovaj svijet? 3. Svojih domova, a nesigurnost njihovih prihoda uzrokovala je radikalne promjene u njihovim planovima i životnim stilovima. Starije osobe ostale su duže na svojim radnim mjestima, a mladi začahureni u podrumima svojih roditelja.
21. stoljeće obilježilo je arapsko proljeće, val terorističkih napada koji je rezultirao neviđenim brojem izbjeglica i ljudi koji bježe iz svojih domova, kibernetički kriminal i kibernetička špijunaža, korporativna korupcija i epidemija ebole i drugih ozbiljnih bolesti. Je li onda uopće čudno što se mnogi pitaju, kamo ide ovaj svijet? Neki razmišljaju i ovako, ako postoji Bog kojem je stalo, zašto on dopušta svu tu muku, zlo i patnju? Mnogi su napustili vjeru ne nalazeći pouzdane odgovore na to pitanje. Rastući materijalizam e kolebajuća vjera. Nemogućnost tradicionalnih crkava da daju odgovor na mnoga pitanja s kojima se suočava suvremeni čovjek, podijelila je zapadni svijet u dva tabora, nereligijski, materialistički tabor i religiozni, kršćanski tabor. Materialistički tabor sastoji se od ateista, agnostika, humanista i egzistencijalista. Materialisti vole misliti da su dostupni podaci i dokazive teorije samo osnove njihovih misli i djela. No, kao što je primijetio i ugledni filozof William James, svi materialisti imaju nešto zajedničko s kršćanima, a to je vjera. Ateist nema znanstvene činjenice kojima može opovrgnuti postojanje Boga, te stoga mora prihvatiti svoju pretpostavku vjerom. Agnostik prihvaća pretpostavku da postoje brojni koncepti, kao što je postojanje Boga, koji se ne mogu dokazati, već je zapravo njegova pretpostavka nedokaziva. Sve škole filozofije temelje se na vjeri. Iako se kršćanski tabor može složiti da postoji Bog, kršćani se ne slažu o gotovo svemu ostalom. Bez sumnje, ta činjenica je jedan od razloga zašto su se mnogi priključili materialističkom taboru. Čovjek iz svemirskog doba, koji se bori sa kompleksnošću svemira, žali se da ga tradicionalna crkva od sebe udaljava odgovorima iz srednjeg vijeka. Modernim vjerskim skupinama poput Adventista sedmog dana, 4 kamo ide ovaj svijet, Jehovinih svjedoka, mormona, id, materialisti dobacuju, vaš Bog je premalen, čime kao da impliciraju da će samo njihova skupina biti spašena. Hvala Bogu, njegova ljubav je dovoljno velika za sve i katolike i protestante, moderne vjernike pa čak i materialiste. Budući nemaju objašnjenje i rješenje za čovjekovu dilemu, materialisti ismijavaju kršćanski tabor i traže odgovore. Nažalost, većina kršćana ne može odgovoriti na izazov. Međutim, bilo je i značajnih izuzetaka. Od kasnih 1800-ta, ih vrijedni izučavatelji proročanstva Biblije upozorili su da će 21. stoljeće biti devastirano političkim, socijalnim, ekonomskim i vjerskim prevratima. Ova neviđena nevolja će uništiti ono što Biblija naziva današnji zli svijet ili društveni poredak. Galaćanima 1:4. Značajno predviđanje. Članak iz časopisa Davrod magazine od 30. kolovoza 1914. godine navodi predviđanja istraživača Biblije. Izbijanje strašnog rata u Europi bilo je ispunjenje neobičnog proročanstva. Već 25 godina istraživači Biblije navješćuju svijetu da će dan gnjeva koji je najavljen u Bibliji osvanuti 1914. godine. Biblija govori o vremenu nevolje kakve ne bijaše otkako je naroda. Ovo Danielovo proročanstvo istraživači Biblije poistovjećuju sa danom Božjeg gnjeva, danom gospodnjim i takozvani krajem svijeta, koji se često spominju u Bibliji. Kako povjesničari gledaju na trenutačna previranja. U nastavku je dio zapisa. Kamo ide ovaj svijet? 5. Ako se osvrnemo iz perspektive sadašnjosti, vidimo da je izbijanje Prvog svjetskog rata najavilo u 20. stoljeću vrijeme nevolja, iz kojeg naša civilizacija još nije uspjela izaći. Izravno ili neizravno svi dramatični događaji u zadnjoj polovici stoljeća započeli su 1914. godine, dva svjetska rata, boljševička revolucija, uspon i pad Hitlera, kontinuirana previranja na dalekom i bliskom istoku. Borba moći između komunističkog svijeta i našeg vlastitog.
Preko 23.000.000 smrtnih slučajeva proizašlo je iz tih previranja. Edmund Taylor, The Fall of Dynasties, Double D, N Y, 1963, strani 16. Svijet koji je hipnotiziran znanošću i napretkom ismijava misticizam vjerskih sekti koje su davno prije predvidjele kraj svijeta 1914. 50 godina kasnije svijet nije toliko siguran da kraj nije bio 1914. The Great Ideas Today, 1963. Britannica Great Books, Encyclopedia Britannica, Inc., strani 107. 108. Povjesničari obilježavaju godinu 1914. kao kraj svijeta. Dramatični događaji uključuju i proces dezintegracije i porođene muke novog svijeta. Urednici enciklopedije su, kao što je već spomenuto, primijetili da je vjerska skupina, poznata kao istraživači Biblije, predvidjela da će 1914. obilježiti kraj svijeta na točno takav način. Dakle, bez obzira kamo ide ovaj svijet, sigurnost pa čak i utjeha leže u spoznaji da je riječ gospodnja predvidjela današnja događanja.